Dobrodošli u našu 12. lekciju. U ovoj lekciji učimo sljedeće slovo koje se uči pomoću osmijeha, a to su dvije tačke ispod tvog osmijeha. Do sada smo učili slovo B, znači jedna tačka ispod, B brada, jedna tačka iznad N nos, dvije tačke T, ti ili trepavice i sada imamo dvije tačke ispod, a to je slovo J. J kao jabuka. Znači jedna tačka ispod je B, druga tačka, to jeste dvije tačke ispod osmijeha su J kao jabuka. Ovdje se nalazi Ademova jabučica ili jabuka, kako se već zove. Tako da ćemo naučiti, znači da ispod osmijeha, kada dođu dvije tačke ispod osmijeha, to je J, jabuka. Šta nam kaže ovaj dječak? J sam ja. Veselo stojim, na dvije noge, s osmijehom brojim. U ruci mi jabuka crvena blista, ispod mene dvije tačkice, petica čista. Dvije tačke, osmijeh sja, eto slovo J baš kao ja. Ovako se slovo J piše kada je samo. Znači odozgo idemo iznad linije i pravimo dole S i stavljamo dvije tačke ispod. Da vidimo kako se piše kada je u riječi. Ovako se piše slovo J kada je u riječi, to jeste na početku riječi se piše ovako. Kao i B i N i T isto. S lijeve strane se može vezati neko slovo. U sredini se može vezati i sa desne i sa lijeve strane. I na kraju slovo J ima ovaj oblik. Znači veže se sa desne strane i pada dole ispod linije, s tim da nekada može biti bez tačaka, a nekada dolazi sa tačkama. Znači nekada slovo J na kraju riječi kada je dolazi bez tačaka, a nekada sa tačkama. To je način pisanja. Na desnoj strani imamo zadatak da obojimo slovo J. Znači slovo J ćemo obojiti plavom bojom, vezu zelenom, a znakove ćemo obojiti žutom bojom. Nakon toga ćemo ispod napisati o kojem slovu i znaku se radi. Primjećujemo i ovaj oblik pisanja slova J. Znači ova kvaka koja dolazi odozgo, znači pratimo gdje su tačke. Ako su tačke ispod, to je slovo J. Znači može biti ovaj oblik i kod N i kod B i kod T. Tako da je i ovaj oblik, znači, spada u ovih 5 slova koja se uči sa osmijehom. Na sljedećoj stranici imamo vježbanku. Prvi zadatak, potrebno je ispisati redove istim, a drugi zadatak vam je već poznat. Nakon što ispunite tabelu, otvorit ćete ovaj video i pratiti da li ste ispravno prenijeli našim slovima. Ja ću malo uvećati radi onih koji možda slabije vide. A sada počinjem sa čitanjem. Ne ve j tu. Ne vejitu. E te j te. Etejte. Ru vi je. Ruvije. Ze j den. Zejden. Drugi red. Z, j, ne, bu. Zejnebu. B, j, tu. Bejitu. E, j, di, je. Ejdije. E, v, di, je, tu. Evdijetu. Treći red. Je, zi, ru. Jeziru. Ra, j, bun. Rajbun. E, j, ne. Ejne. Primjećujemo da su ovdje tačke okrenute, to jest dolaze jedna iznad druge. Znači nekada u Kur'anu se nalazi i ovaj oblik, to jeste tačke nisu kod j uvijek okrenute ovako, nego nekada dolazi jedna iznad druge. To nas podsjeća na ovo naše objašnjenje. Jedna tačka ispod osmijeha B
druga tačka je j, znači dvije tačke ispod j, jabuka. Ejne, je, n, bu, tu, jenbutu. I posljednji red, je, ri, du, jeridu, tu, ri, jet, turijet. Zevej, zevej. Ubej, ubej. Nadam se da ste sve ispravno popunili. Na desnoj strani potrebno je popuniti redove isti. Znači počinjemo odavdje od ove tačke i spajamo ostale tačke. Nakon toga u drugom zadatku imamo obavezu da popunimo prazna polja. Nakon što ih popunite, pregledat ćete da li ste ispravno uradili. A ja ću sada početi sa čitanjem. Jedri, jedri. Bejne, bejne. Zejtin, zejtin. Drugi red. Ej, ej. Jebduve, jebduve. Jedije, jedije. Treći red. Junzebu, junzebu. Jeizu, jeizu. Ezijeten, ezijeten. I posljednji red. Ti je. Vidite da se ovdje j savilo ispod slova t. Znači, ali mi pratimo znak. Ti, znači i pada na t, t, i. I je. Ti je. Ne vejne, ne vejne. Jeravne, jeravne. I na ovaj način smo završili i ovu vježbu. Nadam se da ste ispravno popunili. I na kraju ponovit ćemo sva slova koja smo naučili sa osmijehom. Znači osmijeh na lice istakni, b brada, n nos, dvije tačke t ti i dvije tačke ispod j kao jabuka. Hvala vam na pažnji i vidimo se u narednom času.